Malo se Hrvata vratilo u sjeverozapadnu Bosnu. Oni koji jesu muku muče s brojnim problemima, među ostalim i s lošom ili nepostojećom infrastrukturom. Proteklog tjedna, zahvaljujući udruzi građana Altruisti s Prijedora te novčanoj pomoći Ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, asfaltiran je dio ceste u mjestu Šurkovac. U hrvatskom selu Šurkovac, udaljenom 15 km od Prijedora, danas živi samo 50 ljudi, što je tek desetina od prijeratnog broja. Većina živi skromno, i to uglavnom od šumarstva i poljoprivrede. Poneko radi u prodavnici, trgovini, neko u Prijedoru, tržnim centrima, znači nema neki izbor baš. Kafići, trgovine, tržni centri, šuma. I sad danas je teško, ali danas je ekonomski teško. Danas više nema nekih previranja, nema nekih fizičkih problema, sukoba, napada i tako. Ali je postalo nemoguće i za nas koji ovdje živimo i za ove koji bi se vratili, zato što i od infrastrukture pa struje smo riješili, hvala Bogu, zahvaljujući Hrvatskoj državi, Uredu za Hrvate, napravljena je struja za sva ta mjesta Hrvatska. Sada im je jedan od najvećih problema loša cestovna infrastruktura. Mještani kažu kako punih 40 godina nije asfaltiran ni metar lokalne ceste. Zbog toga je otvaranje dionice Šurkovac-Kosa-Lipici duge 1 km za njih bio iznimno velik događaj. Zaista vjerujem u ove nove ljude koji su u vlasti u Hrvatskoj, u nove ljude koji su došli u grad Prijedor, razumijete, koji su došli, znači, razumiješ, imamo tu ljude puno koji su sada, znači, spremni da krenemo, da nešto pokušamo. Nećemo mi napraviti čudesa. Isto sami ljudi moraju sebe biti spremni da se malo žrtvuju i malo da i oni doprinesu tome svemu, ne da se čeka da bude sve gotovo i to sve. Ja kao gradonačelnik mogu samo da se zahvalim, da kažem da će grad Prijedor zajedno sa Hrvatskim konzulatom i naravno sa ljudima koji žive ovdje, ne samo u ovom dijelu našeg grada, tačnije u Šurkovcu, već i ostalim sredinama nastojati da razvijamo naš grad, našu lokalnu zajednicu, kako u infrastrukturu, tako i u svim ostalim segmentima. Bez pomoći Ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske ne bi bilo moguće ostvariti ovakve projekte. Na potrebe Hrvata koji žive na ovom području upozorava i dopredsjednik Republike Srpske iz reda hrvatskog naroda Davor Pranjić. Razgovarali smo i o brojnim projektima koji svakako treba u neko dogledno vrijeme rješavati kako bi se onaj minimum osnovnih infrastrukturnih stvari obezbijedio za ljude koji žive tu, ali i svakako za one koji bi možda i svoj dio života proveli tamo odakle i potiču. Sigurno da ovakvi putovi omogućuju i želju za povratkom. Upravo to, jer ne može, ako imaš želja, ako nemaš pristup, to ne ide. Tako da će sigurno biti jedan poticaj novi, a naročito puno pomoći onima koji ovdje već žive u tome svem, da im olakša njihov svakodnevni život. I upravo na tom tragu ovo je dobar primjer kako treba raditi kao neku svijetlu točku i za budućnost. U Šurkovcu se nadaju da će ovo biti početak trajnog rješavanja problema cestovne infrastrukture. Ističu da bi to pridonijelo i otvaranju poljoprivredne zadruge i drugih gospodarskih subjekata te ubrzalo razvoj toga područja.